osim našeg standardne ponude autodijelova, znači ove godine smo dosta uložili u širenje teretnog programa i moto programa. To je sve u skladu sa našim ciljem da našim kupcima osiguramo kad uđu u našu poslovnicu mogu naći sve što je potrebno za svoja vozila. Dakle, što se tiče strategije, nema praktički ništa novoga. Ono što je bitno da mi ispunjavamo ono što smo obećali našim i kupcima, našim dobavljačima, našim partnerima. Tako da evo, Zadar se uklapa u tu priču, jako nas veseli, vjerujemo da će ovo biti još jedna uspješna priča oko Tokića. Prešli smo negdje cirka oko 120 poslovnica po Hrvatskoj. Mi se širimo sada u Europu, zapadnu i istočnu. Hrvatsku smo tako rekuć pokrali, možda još jedan ili dva centra u Hrvatskoj. Sad cilj je dalje Europa i Balkan. Koristimo tu našu priliku koja se otvorila pristupanjem Hrvatske u Europsku uniju. Ono što je kvaliteta Tokića u Hrvatskoj, dakle to je ta usluga, širina asortimana, izuzetno kvalitetna usluga od strane naših zaposlenika. Prepoznajemo da tu ima prostora i izvan granica Hrvatske, znači pomalo otvaramo naša tržišta u susjedstvu, širimo se i prema zapadnoj Europi, znači imamo interesa tamo gdje kupci traže našu robu da mi budemo prisutni sa našim asortimanom. Brojke su trenutno jako dobre, ali mi pomalo gradimo tu priču, vjerujemo dugoročno da je to još jedan prostor za ozbiljan rast tvrtke Tokić. TQ asortiman već je poznat, možemo reći, i već su ga ljudi prepoznali. Što je sa vašim novim proizvodima koje plasirate također na tržištu? TQ širimo. Cilj je da dođemo sa TQ brendom do 20% udjela u našem poslovanju i pokazalo se jako dobro, 7 godina ga razvijamo i s njim idemo u Europu.